Dan državnosti je najznačajniji dan u moderno hrvatskoj povijesti, a usudio bi se reći općenito u povijesti hrvatskog naroda i hrvatske države, jer na sutrašnji dan je Hrvatski sabor donio odluku o raskidu državnopravnih odnosa sa bivšim državama Republike Jugoslavije, s tim da je prolongirano na 3 mjeseca, tako da smo mi Hrvati neki način blagoslovljeni, imamo 2 dana, jedan neovisnost, jedan od državnosti. Sjećamo se naravno i prvog predsjednika doktora Tuđmana, koji je na neki način vodio u ta turbulentna vremena na mudar način, s razumijevanjem povijesne zbiljnosti, Hrvatsku, narod, branitelje, i ostvario zajedno sa svima, naravno ostalima, ovo što danas imamo. Želimo da ova sloboda koju imamo, da nam posluži kao podloga za kvalitetan rad u napretku i naše županije i cijele Hrvatske, i da doista učinimo život boljim našim sugrađanima i u našoj županiji i u cijeloj Hrvatskoj. Taj dan kad se dogodilo 25. lipnja bio je prekrasan sunčan dan. Nažalost, onda je došla tmurna jesen kad su počeli napadi agresora i počeli su padati prve žrtve. I zahvaljujući upravo tim žrtvama kojima se i danas klanjamo svi, zapravo danas se mogu vijoriti 3 zastave i u našem gradu Dubrovniku i šire.